Članovi HSS-a započeli su s akcijom prikupljanja potpisa za smanjenje stope PDV-a s 25 na 10% za sve prehrambene proizvode. Iz stranke ističu da bi ovo znatno povećalo kupovnu moć građana i zaštitilo domaće proizvođače. Ne možemo hranu uspoređivati sa automobilima ili sa nekom drugom stavkom koju isto tako trebamo u životu, ali hrana je osnov i mi znamo da sada prosječna hrvatska familija troši više od 50, čak i 60% svoga ukupnog prihoda na hranu. Stalo bi se tako na kraj monopolu stranih proizvođača na našem tržištu, ističe Damir Benčević. Roba koju mi jedemo jeftino iz robnih rezervi Španjolske, ne znam, Njemačke i tako dalje, da bi isto ti veletrgovci koji su dobili mogućnost da imaju ogroman broj trgovina u Hrvatskoj i da zarađuju na tom svome monopolu, ucjenjivali hrvatskog proizvođača i po tim dumping cijenama po kojima kupuju vani nekvalitetni prehrambeni proizvod, naš vrhunski kvalitetni proizvod, spustili na ispod proizvođačke cijene. U HSS-u se nadaju dobrom odazivu građana i da će uspjeti prikupiti dovoljan broj potpisa tijekom ove dvotjedne akcije. Prvi je dan škole. Većina učenika vraća se u školske klupe koje su napustili prije 2 mjeseca, ali za 500-tinjak prvašića ovo je dan koji će još dugo pamtiti. Učenici su povodom toga pripremili priredbu i skečevima na temu škole pozdravili i ohrabrili svoje nove kolege iz školskih klupa. Prvašića je pozdravio i gradonačelnik Željko Turk, zaželjevši im pritom puno uspjeha i dobrih ocjena. Na jedan dio života samo igranje iza njih, dolazi vrijeme učenja i veselim se da možda danas ili sutra netko od ove djece će biti novi gradonačelnik Zaprešić. Da bi učenici sigurno mogli stići do školskih klupa, pobrinuli su se djelatnici policijske postaje Zaprešić. Nizom akcija i edukativnih predavanja nastojat će osigurati učenicima siguran put do škole. Službenici bit će nazočni u zonama škola, pomagat će djeci pri prelasku ceste preko pješačkih prijelaza, kontrolirat će parkiranje, o čemu smo već govorili, da li vozači poštuju te odredbe. Najveća odgovornost je ipak na vozačima. Prije svega je potrebito smanjiti brzinu u zonama osnovnih škola, prilagoditi je prometnim znakovima. Osim toga, jako je važno da vozači u zonama škola ne parkiraju vozila na nogostupu ili na obilježenim pješačkim prijelazima, odnosno na udaljenosti 5 metara od obilježenog pješačkog prijelaza. Privremeno se mijenja trasa autobusne linije 172 Zaprešić-Črnomerec zbog uređenja raskrižja maršala Tita, Pavla Lončara i Bana Jelačića. Polazak s okretišta u naselju Sjever nastavit će se postojećom trasom do raskrižja Novakove i Jelačićeve ulice, gdje će se skretati u Novakovu, Pavla Lončara, Starčevićevu i potom u Jelačićevu te nastaviti redovitom trasom. Zbog toga će privremeno biti ukinuta stajališta, stadion i dom zdravlja. Ona će biti zamijenjena novim privremenim, a to su stajalište u Novakovoj stadion, polazni peron linije 180 i u Jelačićevoj kod kućnog broja 7. Iz smjera Zagreba autobusi će prometovati uobičajenom trasom. Privremenom trasom autobusi će prometovati od ponedjeljka 27. kolovoza do završetka radova na spomenutom križanju, za koje se procjenjuje da bi trebali biti gotovi u roku od 15 dana. Od 1. rujna prometni redar grada Zaprešića će svim vozačima koji se nepropisno zaustavljaju ili nepropisno parkiraju svoja vozila najprije dijeliti upozorenja, a kasnije i novčane kazne. Naime, grad je dobio suglasnost Ministarstva unutarnjih poslova za obavljanje poslova prometnog redarstva na području grada. Pozivaju se svi građani da parkiraju svoja vozila u skladu s propisom. Natječaj za vinsku kraljicu Zagrebačke županije bliži se kraju. Sve potencijalne kandidatkinje mogu se javiti na natječaj do 5. rujna, a dodatne informacije mogu se vidjeti na službenoj stranici Zagrebačke županije. Odbor Gradskog vijeća za dodjelu javnih priznanja raspisao je pozivni natječaj za dodjelu javnih priznanja grada Zaprešića za 2012. godinu. Nagrada grada dodjeljuje se građanima grada Zaprešića i drugim osobama koje rade na području grada, a koje na bilo koji način prinose njegovoj promidžbi. Nagrada grada Zaprešića dodjeljuje se povodom Dana grada 16. listopada. Pozivaju se svi zainteresirani da svoje prijedloge pošalju najkasnije do 20. rujna Odboru Gradskog vijeća za dodjelu javnih priznanja. Dodatne informacije mogu se pronaći na službenoj stranici grada Zaprešića.